potraga. Potraga za opredjeljenjem. U suvremenom se učinkovitom društvu koje ne trpi pretjerano kićenje, pompa i ceremonija često potiskuju u drugi plan, ali neki su običaji uspješno odoljeli nedaćama vremena. Tko je ikada slavio rođendan bez torte i tko je ikad diplomirao bez kape i odore? Koja je vlada preuzela kabinet bez nekakve zakletve i koji brod prošao porinuće bez tradicionalne boce što je razbijaju o njegov pramac? Mnoge su proslave i obredi preživjeli zato jer njihovo simboličko značenje daleko nadmašuje značaj doslovnih postupaka. Vjenčanje je sa svim pratećim tradicionalnim običajima i postupcima jedan od njih. Većina mladenki, a njihove majke svakako, čeznu za ceremonijom u punom sjaju. Vjenčanica, razmjena prstenja, poljubac, zavjeti, proglašavanje, kao i višekatna torta. Većina vjenčanja još se uvijek obavlja u crkvi, čak i među ljudima koje ne pohađaju. Naravno, nije najvažnije vjenčati se u crkvi, već je važno biti vjenčan. Ono što čini dvije osobe vjenčanima, njihova je javna izjava o trajnom opredjeljenju jedne za drugu. I dok to činimo pod plaštem zakona, radi se zapravo o opredjeljenju. Biblija uspoređuje brak s odnosom između Krista i njegove crkve. On je prikazan kao ženik, a crkva kao njegova nevjesta. Kad se predamo Isusu, činimo to javnim obredom pred svjedocima, upravo kao i kod vjenčanja. To se zove krštenje. Baš kao što i mladenka uzima novo ime, tako i mi krštenjem prihvaćamo Isusovo ime. Od tada nas znaju pod njegovim imenom kao kršćane. Dobro se sjećam svojega krštenja. Upravo sam bio napunio 16 godina. Ruku na srce, nije bilo izljeva osjećaja. Nisam se osjećao kao da sam kakva druga osoba. Još uvijek sam bio ista osoba, ali bio sam zapravo drugačija osoba. Prije toga sam bio odlučio da ću biti ozbiljan glede kršćanstva. Uistinu sam volio Isusa i želio sam ga slijediti. No moje krštenje bilo javno priznanje o odluci što sam je donio. Otvoreni simbol kršćanstva je krštenje. Poput dobrog logotipa, ono je vrlo prepoznatljivo i dubina i širina njegova značenja daleko nadmašuju pojedine njegove dijelove. Isus je rekao, tko bude vjerovao i pokrstio se, spasit će se. Tko ne bude vjerovao, osudit će se. Osudit će se. To su teške riječi. Ali Isus ih je izrekao. To je njegova formula spasenja. B plus B jednako B. To znači biti vjernik, biti kršten i biti spašen. Drugim riječima, to je razlika između vječnog života, kako nazivamo spasenje, ili vječne smrti ili prokletstva. No raščistimo jednu stvar. Mi nismo spašeni zato što smo kršteni. Krštenje nije neka vrsta mističnog rituala koji će nas nekako poslati put neba kad umremo. Niti je voda u kojoj se krstimo ispunjena nekom čarobnom silom. Radi se o tome jesmo li ili nismo dovoljno predani Isusu da bismo to javno izrekli i potopili se. Isus je u Mateju 10.32 rekao, tko god mene prizna pred ljudima, priznaću i ja njega pred svojim Ocem nebeskim. Tko se mene odriče pred ljudima, i ja ću se njega odreći pred svojim Ocem nebeskim. Eto o čemu se zapravo radi kad je riječ o krštenju. Ako nije tako, ako osoba mora biti fizički krštena, kako je onda Isus mogao ponuditi nebo razbojniku koji je visio na križu pored njega? Taj razbojnik nije imao priliku da se krsti, ali je vjerovao da je Isus Mesija i njegov spasitelj i Isus mu je dao jamstvo za budućnost. U današnje se vrijeme u različitim vjerskim zajednicama krštenje obavlja na različite načine. Možda na nesreću, jer promjenom načina krštenja iz apostolskog vremena, njegovo simboličko značenje također je postalo nejasno.
Kad govorimo o načinu krštavanja, u osnovi postoje dva pogleda na krštenje. Jedan od tih pogleda smatra da krštenje uvijek mora biti uronjavanje. Drugi pak drži da nije toliko važno na koji se način ljudi krštavaju, kojom metodom, i tako neki smatraju da je u redu i krštenje uronjavanjem, i škropljenjem, i polijevanjem. Kad odete u većinu crkava, vidjet ćete jedan mali prostor sličan zdjeli što ga koriste za krštavanje. Svećenik ili propovjednik uzima malo te vode i poškropi, obično dojenče, a katkad i odraslu osobu. To je uglavnom način na koji se krštenje obavlja. Ta praksa seže daleko u prošlost. Usprkos razlikama u sadašnjim tehnikama, kršćanske crkve jednoglasne su glede jedne stvari vezane uz krštenje. Ono simbolizira čovjekov ulazak u, kako to kaže Novi Zavjet, Kristovo tijelo. Krštenje je čak i više od toga. Ono simbolizira naše pravo na ulazak u vječnost koje započinje upravo ovdje i sada, u ovom životu. Poput braka, krštenjem krećemo u novi život u kojem živimo zajedno s Isusom zato jer ga volimo. Krštenje je nešto što ima samo kršćanstvo. Postoje usporedbe u drugim vjerama, no krštenje ima samo kršćanstvo. To je obred u kojem čovjek dolazi u doticaj s vodom. Njega se ili uronjava ili ga se uobičajeno poškropi vodom. Krštenje simbolizira, odnosno pokazuje da kršćanin vjeruje u smrt, pokop i uskrsnuće Isusa Krista. Važno je, međutim, pitanje kako su se ljudi krštavali u Isusovo vrijeme. Koji način je koristio Ivan Krstitelj? To je značajna stvar, jer bi kršćani trebali biti Kristovi sljedbenici, tako da im je on uzor kada se radi o krštenju. Isus nam je u tome dao primjer. Prva stvar koju je napravio kad je kao 30-godišnji tesar započeo svoju službu u Izraelu, bila je da pronađe Ivana i krsti se. Apostol Petar kaže da je sve što je Isus činio bilo za primjer njegovim učenicima, pa je znakovito da je njegov prvi čin bio krštenje. Zanimljivo je zapaziti da je u svom posljednjem činu, prije no što će napustiti zemlju, podsjetio učenike koji su bili na početku svoje službe na krštenje. Zato idite i učinite sve narode učenicima mojim, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Upravo to su i učinili. Prvo su propovijedali po jeruzalemskim ulicama, zatim po unutrašnjosti Judeje i Palestine, a na kraju po čitavom tada poznatom svijetu. Njihova je poruka uvijek bila ista. Prihvati Isusa, krsti se. Knjiga Djela apostolskih, koja donosi podrobnosti o djelovanju apostola u prvom stoljeću, opisuje mnoga obraćenja ljudi u kršćanstvo i njihova krštenja. Krštavali su se najrazličitiji ljudi, Židovi, Rimljani, vojnici, bivši tamničari, židovski progonitelji i ubojice, i stranci iz Sjeverne Grčke, Libanona, Rima, Afrike i Indije. Ispred zida plača u starom Jeruzalemu, prije nego čitaju Toru ili mole, židovski štovatelji obavljaju obredno pranje. No, iza zidova staroga Jeruzalema, često duboko ispod današnje razine tla, leže mnogi nekadašnji ukrašeni i vrlo dekorativni primjerci kada za obredno pranje ili krstionica iz Isusova vremena. Židovi su u ono doba prali u njima čitavo tijelo. Sve su očito dovoljno velike da u njih stane čitava osoba i upućuju na to da je potpuno uronjavanje bilo prihvaćeni oblik obreda ili simboličkog čišćenja. Židovi su to činili još od Starog Zavjeta. Brojevi i Levitski zakonik govore o očišćenju i slično. U isto vrijeme kada je Ivan krštavao ovdje na rijeci Jordanu, isto su činili i Eseni u svojim krstionicama u Kirbut Kumranu. U Kumranu se nalaze druge krstionice i bazeni za pranje. Iako se u tom suhom dijelu zemlje oskudjevalo vodom, esenski su pisari ipak obavljali pranje u ovim dubokim kadama prije no što su u ruke uzimali svete spise. Bio je to znak prihvaćanja ulaska u njihov red, dok je Ivan koristio krštenje kao znak pokajanja. Za njega je ono značilo početak novog života. Throughout
Širom Bliskoga Istoka i Male Azije nalazimo bazene i krstionice dovoljno velike da se u njih smjesti jedna ili više osoba, što nas upućuje na zaključak da je praksa potpunog uranjenja, a ne samo škropljenje ili izlijevanja čaše vode na glavu, bila uobičajena. Južno od Konstantinopolisa, u dijelu nekad poznatom pod nazivom Mala Azija, nalazi se grad Efez. Bio je to vrlo bogat trgovački grad s velikim utjecajem u starom svijetu. Njegovi su najimpresivniji ostaci, ostaci velikog kazališta i ovo veličanstveno pročelje Celzove knjižnice. Na oko 5 km u unutrašnjost nalazi se grad Selčuk. Iznad njega nalazi se djelomično obnovljena crkva Svetoga Ivana. Vjeruje se da je apostol Ivan ovdje napisao svoje evanđelje nakon što je oslobođen iz prognaništva na obližnjem otoku Patmosu. Prema tradiciji ovdje je i pokopan. Crkvu je na ovome mjestu podigao car Justinijan. Da je čitava, bila bi po veličini 7. crkva na svijetu. Mali, ali važan detalj je ova zvjezdolika krstionica u središtu arhitekture, vjerovanja i prakse onoga vremena. Najsnažniji dokaz u prilog praksi potpunog uranjanja nalazi se u samoj Bibliji. Sama riječ u grčkom jeziku, što je prevodimo skrstiti, znači zapravo uroniti, ući pod vodu. To je značenje korijena te riječi. A ako pogledate primjere ranog kršćanstva, crkve i drugo, vidjet ćete da su imali krstionice, da su krštavali uronjavanjem. Mnogi pretpostavljaju da je škropljenje ispravan oblik krštenja, jer to je način koji koristi najviše kršćanskih crkava. Škropljenje je postalo uobičajeno tek nakon 5. stoljeća. Ne možemo biti sigurni je li to bilo zbog nedostatka vode u sušnim istočnim zemljama ili zbog praktičnosti. Kaže se da je godine 550. rimski car Justinijan donio zakon u korist tog oblika krštenja. Širom Italije postoje dokazi da je krštenje uranjanjem ostalo crkvena praksa sve do kraja srednjega vijeka. Bazilika Svetoga Ivana Lateranskog u Rimu bilo je prvo sjedište crkve. Podignuta je između 311. i 314. godine kao Konstantinov dar crkvi. To je velika građevina koju svake godine posjećuje na tisuće turista i hodočasnika. Na njezinoj stražnjoj strani nalazi se krstionica posvećena tom važnom kršćanskom obredu. S obzirom na njezin izgled, očigledno je da je ovdje u navici bilo krštenje uranjanjem. Postoji mnogo takvih primjera diljem Europe. Samo u Italiji nalazi se 66 sličnih krstionica koje datiraju od uspostavljanja crkve sve do srednjega vijeka. Očigledno je da je krštenje potpunim uranjanjem izgubilo prvenstvo. Bilo kako bilo, nastavilo se prakticirati u nekim dijelovima crkve kao što je Keltska crkva u Velikoj Britaniji čak i nakon 13. stoljeća. Na kontinentu su praksu krštenja potpunim uranjanjem oživjeli anabaptisti u srednjoj Europi, među kojima su neki bili mučeni jer su odbili odreći se svojih uvjerenja. Anabaptisti su bili prethodnici baptističke crkve gdje krštenje potpunim uranjanjem postalo glavno razlikovno obilježje. Danas su južni baptisti, koji vuku podrijetlo iz puritanskog pokreta, među najvećim i najaktivnijim protestantskim crkvama u Americi. Nastavljaju obavljati krštenje u njegovom izvornom obliku. Stvarnost na koju krštenje uronjavanjem usmjerava jest zajednica s Kristom. Ja ne vjerujem da u samoj vodi ima neke čarobne snage. Radi se o osobnoj odluci kojom idemo kroz taj obred, kroz taj simbolični obred koji kaže: udružio sam se s Isusom u njegovoj smrti, odlučio sam njegovom silom, njegovom milošću odbaciti stari život i njegovom milošću živjeti kao novi čovjek. To je vrlo ozbiljna stvar. To je stvar koje ljudi trebaju biti svjesni. Moraju biti dovoljno stari da donesu tu odluku i simbolika tada postaje vrlo, vrlo značajna.
Danas je način krštenja koji primjenjuju baptisti postao vrlo popularan. To je uobičajena praksa među pentekostalcima i drugim denominacijama. Crkva Adventista sedmog dana također krštava potpunim uranjanjem. Ona taj način koristi više od 100 godina. Danas ima gotovo 10 milijuna članova i svi su kršteni uranjanjem. Oni vjeruju da putem krštenja postaju dio onoga što Novi Zavjet naziva Kristovim tijelom, u kojem je Krist glava, a članovi crkve njegovo tijelo, ruke i noge. Neki ljudi izražavaju želju da se krste, ali da se ne pridruže nekoj određenoj crkvi. No aktivno sudjelovanje u odnosu s Isusom uključuje sudjelovanje u njegovoj crkvi. To nije neka dodatna izborna mogućnost. Crkva je ovdje da njeguje nove vjernike. Reći da Isusu, a ne crkvi, je kao da kažete braku da, a supružniku ne, ne želim živjeti s tobom. Isusova pretpostavka bila je da će se svatko tko postane njegovim sljedbenikom željeti pridružiti ostalim vjernicima u zajedništvu i bogoštovlju. Baš kao što se nevjesta nakon vjenčanja svijetu predstavlja pod svojim novim imenom, tako i kršćani javno obznanjuju da su kršćani prigodom krštenja. I baš kao što bračni par želi nastupati zajedno u smislu društva i odnosa, tako će i novi kršćanin željeti društveno zajedništvo i htjeti graditi odnose međusobne skrbi u crkvenoj zajednici. Među nama su česti oni koji ne uočavaju potrebu da se krste. Bili su kršteni kao dojenčad ili uopće ne vide potrebu za tim. Bog kaže da smo svi sagriješili i ne zadovoljavamo ono što On zahtjeva. Krštenje bi, znate, trebalo biti ozbiljna odluka jer uključuje značajno opredjeljenje. Ali što se događa ako ste već bili kršteni kao bespomoćno djetešce ili kao nedorasli tinejdžer, kad niste imali znanja ili zrelosti da donesete odgovarajuću odluku? Ili što je s onima koji su bili kršteni uronjavanjem, ali su sada primili daljnje istine o Isusu? Mnogi koji se nađu u takvoj situaciji zahtijevaju ponovno krštenje. To nije naprosto poricanje njihovog ranijeg krštenja. Mnoge su crkve prihvatile ideje, doktrine ili učenja o ponovnom krštenju. Oni ovise o tome koji položaj crkva zauzima glede krštenja. Primjerice, ako crkva drži, što je moje osobno mišljenje, da je krštenje za odrasle, za ljude koji su odlučili da slijedit ću Isusa Krista i pridružit ću se njegovoj crkvi, onda osoba koja je bila krštena kao dojenče ne zna ništa o tom izboru, tako da bi bilo sasvim na mjestu tražiti od nje da se ponovno krsti. Zatim, naravno, ako je osoba krštena škropljenjem koje je prilično okrnjen simbol, vjerojatno ćete tražiti i od nje da se ponovno krsti. Izvještaj o zbivanjima u ranoj crkvi podsjeća nas da se prije no što ćemo se krstiti trebamo pripremiti. Napokon, to je veliki korak. On predstavlja značajnu promjenu u našem životu i opredjeljenje koje traje cijeli život. Trebamo najprije proučiti te stvari kako bismo znali što činimo. Prvo što osoba koja se odlučila krstiti čini jest vjerovati. Isus je rekao, tko bude vjerovao i pokrstio se, spasit će se. Vjerovanje ne dolazi lako ili prirodno. Na to nas može potaknuti jedino Božja sila. A što se traži od nas da vjerujemo? Prema Pavlu u 6. poglavlju poslanice Rimljanima, to je sljedeće. Kad se krstimo, sudjelujemo u Kristovoj smrti i uskrsnuću. Govorimo, vjerujem da je On umro za mene i platio smrtnu kaznu obećanu Adamu i Evi u Edenskom vrtu. Bog im je rekao da će u onaj dan kad budu zgriješili, onog dana kad budu jeli s drva spoznaje dobra i zla, umrijeti. Vječna smrt prirodna je kazna za grijeh. Pavao pita, zar ne znate da smo svi koji smo kršteni u Krista Isusa u njegovu smrt kršteni? Isus je umro za naše grijehe, ne za svoje. U krštenju smo pokopani s njim u smrt kako bismo, baš kao što je Isus ustao od mrtvih, kroz očevu slavu i mi također mogli živjeti novi život. Možete li to vjerovati? Krštenjem pokazujete da vjerujete da je Isus umro za vaše grijehe. Da vjerujete da ste slobodni od stiska grijeha. Da vjerujete da u Isusu smrt više nije vaš gospodar i da je se ne morate bojati. Vjerujete da se, zato što grijeh više ne vlada u vašem životu, više ne morate pokoravati zlim požudama. I vjerujete da možete živjeti boljim životom jer Isus živi u vama.
Tako, sad vjerujete. Što ima još? Na dan pedesetnice, 40-ak dana nakon Isusova povratka na nebo, tisuće židova i posjetitelja u Jeruzalemu slušala je Petra kako im govori da se obrate i krste u ime Isusa Krista. Biblija kaže da su, čuvši to, bili osvjedočeni. Kada donesemo odluku da ćemo slijediti Isusa, trebamo djelovati, pokajati se za svoj prijašnji grešni život. Iako to znači ostaviti svoje grijehe Isusu da se On pobrine za njih, to također može značiti popravak nekih mostova i dovođenje stvari u red u odnosima s nekim ljudima. Nakon što smo to učinili, sve što nam preostaje jest naučiti što je više moguće o onome u što se upuštamo. Na kraju krajeva, količina vremena provedenog u pripremama za krštenje bit će određena time s koliko osnovnih znanja o kršćanstvu raspolažemo i koliko vjerujemo. Ponekad to također znači odučavanje od nekih stvari prije no što se krstimo. Savao je, prije no što je postao Pavao, oslijepio na putu za Damask. Bio je prisiljen 3 dana sjediti i razmišljati o tome što je radio. Mislio je da je razumio istinu pisama, ali bio je toliko opsjednut svojim dogmama i predrasudama da nije mogao vidjeti ono što je Bog želio da vidi. Na kraju nije više uopće vidio. Ali 9. poglavlje dijela govori nam da mu je, kad je Duh Sveti sišao na njega, s očiju palo nešto kao ljuske zajedno s njegovom duhovnom sljepoćom. Naučivši istinu o Isusu kojega je progonio, on ustade i bi kršten. Dakle, vrlo je važno da, ako želite biti kršteni, naučite iz Biblije kako Bog želi da živite kao kršćanin. Prije no što poduzmete taj korak, trebate razumjeti jednu stvar. Isus nije bio neki dobar tip koji je hodao Palestinom pričajući otrcane priče. On nije bio poput nekih suvremenih istočnjačkih mistika koji žive lagodnim životom u kakvoj kalifornijskoj palači. Nipošto. Isus je bio Bog koji je postao tijelom i krvlju, koji je hodao i patio zajedno s drugim pripadnicima ljudskog roda, koji je založio svoj život i prošao kroz vrata pakla da bi nas oslobodio od zla. To je njegov zorni prikaz opredjeljenja za čitav ljudski rod i prema vama kao pojedincu. Za uzvrat traži da mu pokažete svoje opredjeljenje. Jer to je potrebno da bi čovjek bio Kristov sljedbenik. Dakle, to nije korak što bi ga trebali učiniti olako. Ali kad ga učinite, ono što dobijete daje veliko, veliko zadovoljstvo.